Stanovnici mjesne zajednice Hrvati u Lukavačkoj općini posljednjih mjeseci u više navrata pa i danas blokirali su put koji vodi ka kopu Šikulje. Razlog njihovog nezadovoljstva je kako su naveli taj što rudnik Reka odbija eksproprijaciju, odnosno stambeno zbrinjavanje mještana čije kuće se nalaze u opasnosti od urušavanja. Mještani mjesne zajednice Hrvati od 2009. godine čekaju da se okonča proces eksproprijacije, odnosno stambenog zbrinjavanja porodica koje žive oko 100 metara od površinskog kopa, a i mnogi posjedi su ugroženi. S obzirom da je Miralem Spahić ujedno i radnik rudnika Šikulje, u više navrata razgovarao je sa direktorom rudnika Osmanom Blekovićem, tražeći od njega pomoć, bar oko ubrzavanja sudskog procesa, no i taj vid pomoći je izostao. Miralem Spahić. Nekog sam puta išao i direktoru svom, pošto ja sam radnik Šikulja, išao sam direktoru upozoravao, nemoj direktor da dođe do ovog, nije problem, sud, eto nek sud rješaje, deo, brza, sud, ubrzajte procese, kad zadnji sud kaže nemate vi pravo na tu nadoknadu za građevinske objekte, nije problem nikakav. A s tim da kažem da smo zajedno, kad je raspisan taj društveni interes, 2009. godine raspisan je društveni interes i uzeti su i općinska ta upravna ta služba donijela rješenje za, ja sam bio sa ovim što su otišli, sa onim donešeno rješenje da se uzima iz zgrade. Njih propuštaju 7-8 kuća koliko je bilo dole, hajde, da ne ulazim u to priva ko je šta pravio, to neću da ulazim u to. A meni su se žalili na, u Sarajevo na tu opštinsku što je donijelo da se uzimaju građevinske, oni, da se uzimaju građevinski objekti, s tim da su ovi, onda su kad su vidjeli da nema građevinske dozvole, ovi su poništili su odluku da se uzimaju građevinski, tako da je se moralo predati na sud. I sad je to na sudu od 2009. i 10. godine, sud nije ništa riješio, upozoravali smo nek sud riješi. Prije 29 mjeseci u saradnji sa rudnikom Kreka iseljeno je nekoliko porodica, dok ostali mješteni koji su na današnjim protestima iskazali svoje nezadovoljstvo čekaju da se proces eksproprijacije sa rudnikom okonča. Prema njihovim riječima, rudnik iz mjeseca u mjesec odbija njihove zahtjeve. Abdullah Hodžić. Svima smo se obraćali, svim institucijama i primoran smo da vidite da stojimo na kiši, da branimo to svoje, a Boga mi teško. Pregovori su trojali, znači, 2 mjeseca. Prije 2 mjeseca smo počeli pregovore sa Krekom, tačnije sa direktorom Omazićem i njegovim saradnicima. Međutim, kad odeš na pregovore, na stolu je prazno, bez papira, bez ičega, bez ikakvih argumenata da se možeš da pregovarati. Išli smo na jednu riječ i direktor rudnika PK Šikulje je bio prisutan. Jedno vrijeme smo održali sastanak gdje je bio prisutan načelnik opštine na površinskom kopu Šikulje, gdje je i on tražio to da se riješi. Međutim, ti ljudi iz Kreke nemaju volje, nemaju interesa, nemaju ništa, ama baš ljudskost da riješe problem nas dole. Što imamo svoje parcele, svoje kuće, svoje stambene objekte gdje smo držali nekad i farmu, imali stoke, gdje imamo i papirologiju za to. I mi smo primorani na ovo, jel? U ratu smo se borili protiv nekih ljudi koji su bili protiv nas, sad se borimo sami za sebe, protiv svojih ljudi koji trebaju da riješi, koji uništavaju i za svoju imovinu. Od današnjih protesta, kako su kazali, ne očekuju da će se teška situacija u koju smo se i mi uvjerili na licu mjesta nešto bitnije promijeniti. Mjesta za život u blizini površinskog kopa Šikulje praktično nema. Odsječeni od centra grada, oni koji su ovdje izgradili kuće, život u blizini kopa, nazivaju pravim paklom. Bez ikakvih uslova za život, žive u strahu, spavaju i bude se u strahu. Jedna od njih je Advija Husenović. Nema ove, uopšte uslova za život. Jednostavno, oni su meni uskratili pravo na život. Kad su mi put u ovi uništili i nemam kuda ni u kuću, ni iz kuće. Djeca su mi bila, morala sam im po tuđim kućama da vodim svoja unučad. Ovo je nasramoto. Zvala sam Iliju Iveljča, bježi. Jednostavno, jednu večer sam ga nazvala, dao mi je suprugu. Supruga se njegova javila. Meni ne treba njegova supruga, meni treba on, jer on je za ovo odgovoran. Zvala sam Osmana Blekovića, bježi. Zvala sam Zlatana, tehničkog direktora, bježe. Jednostavno, njihovi su telefoni gluhavi. Ne, njiha to ne interesuju. Oni misle da je to sve njihovo. Ali to nam je kriva vlast, zato što je dozvolila da direktore biraju podobni ljudi.
I zato su se i oselili toliko, zato nam jest ovako. I ovako će nam biti dokle god budu drugi birali. Uglavnom ono što je najbitnije je da vi ćete se, što kažu, do posljednje... neću, neću s njima sam, pa šta god bude s njiha, nek bude i s mene. A od ozdo izać neću, niti može ko da uđe u moj posjed. Za sad će, kako su ukazali naši sagovornici, na ovakav način podsjećati odgovorne institucije, menadžment rudnika Kreka i PK Šikulje, da konačno iznađu rješenje za njihove višegodišnje probleme. U borbi za svoja prava neće odustati nikada, a za naredni period najavljuju još masovnije proteste.